Udobno se smjestite, jer ćete možda prvi put čuti jednu od najtužnijih priča iz povijesti Bosne. Priču o kraljici koja je izgubila kraljevstvo, supruga i svoju djecu. Djecu koju više nikada nije poljubila. Ovo nije legenda. Ovo je istinita priča o posljednjoj bosanskoj kraljici Katarini Kosači-Kotromanić. Ako volite stvarne povijesne priče koje nećete pronaći u školskim udžbenicima, pretplatite se jer svaki tjedan donosim novu priču iz povijesti Balkana i Osmanskog carstva. Katarina je rođena oko 1425. godine. Bila je kći jednog od najmoćnijih velikaša na Balkanu, Hercega Stjepana Vukčića Kosača. Njegovi posjedi protezali su se preko velikog dijela današnje Hercegovine, južne Bosne i dijela Dalmacije. Bio je toliko moćan da se često ponašao gotovo kao samostalni vladar. Upravo po njegovoj tituli Hercega nastao je naziv Hercegovina. Katarina je odrasla na dvoru okružena plemstvom, vojnicima i diplomatima. Odmalena je učila kako izgleda život među vladarima. Znala je čitati i pisati, što u to vrijeme nije bilo uobičajeno ni među plemstvom. Učila je o vjeri, politici i običajima europskih dvorova. Nitko tada nije mogao slutiti da će upravo ona postati posljednja bosanska kraljica. Bosna 15. stoljeća nalazila se između dva svijeta. Na zapadu su bili Ugarska, Mletačka republika i kršćanske države Europe. Na istoku je iz godine u godinu raslo Osmansko carstvo. Nakon osvajanja Carigrada 1453. godine Osmanlije su postale jedna od najmoćnijih sila svijeta. Njihove vojske nezaustavljivo su osvajale Balkan. Godine 1446. Katarina se udala za bosanskog kralja Stjepana Tomaša. Bio je to važan politički brak. Njime su se pokušale smiriti dugogodišnje napetosti između kraljevske obitelji Kotromanića i moćne obitelji Kosača. Nakon vjenčanja Katarina je postala kraljica Bosne. Preselila se na kraljevski dvor i preuzela odgovornost kakvu je malo koja žena tada imala. Povijesni izvori opisuju je kao pobožnu, obrazovanu i vrlo aktivnu kraljicu. Nije bila samo supruga kralja. Sudjelovala je u javnom životu. Gradila je crkve. Pomagala je samostane. Brinula se za siromašne. Putovala je Bosnom i razgovarala s narodom. Zbog toga je stekla veliko poštovanje. Kralj i kraljica dobili su dvoje djece. Sina Sigismunda i kćer Katarinu. Djeca su odrasla okružena raskoši kraljevskog dvora. Ali njihovo djetinjstvo trajalo je vrlo kratko. Nad Bosnom su se već nadvijali tamni oblaci. Godine 1461. godine umire kralj Stjepan Tomaš. Na prijestolje dolazi njegov sin iz prvog braka, Stjepan Tomašević. Katarina više nije bila vladajuća kraljica, ali je ostala jedna od najutjecajnijih osoba u kraljevstvu. Njezina djeca bila su članovi kraljevske obitelji i predstavljala su budućnost dinastije Kotromanić. Ali vremena više nisu dopuštala mir. Sultan Mehmed II već je pripremao pohod. Bosna je bila oslabljena. Nije imala dovoljno vojske. Nije imala dovoljno saveznika. Europske države bile su zaokupljene vlastitim sukobima. Pomoć koja je stizala bila je premala i prekasna. Godine 1463. Golema osmanska vojska krenula je prema Bosni. Gradovi su padali jedan za drugim. Neke tvrđave pružale su otpor. Mnoge su se predale bez duge borbe. Ljudi su bježali noseći samo ono što su mogli ponijeti. Nitko nije znao koliko će rat trajati. Ali vrlo brzo postalo je jasno da se Bosansko kraljevstvo nalazi pred svojim krajem. Dok se sve to događalo, kraljica Katarina nalazila se u velikoj opasnosti. Znala je da bi, ako bude zarobljena, mogla završiti kao vrijedna politička zarobljenica. Odlučila je pobjeći. Prema povijesnim izvorima krenula je prema jugu. Put je vodio preko nepristupačnih planina. Nije bilo vremena za kraljevsku pratnju. Nije bilo vremena za bogatstvo. Najvažnije je bilo spasiti život.
Tijekom tog kaosa dogodilo se ono čega se svaka majka najviše boji. Njezina djeca nisu uspjela pobjeći. Princ Sigismund i princeza Katarina pali su u osmanske ruke. Koliko su tada imali godina? Povjesničari nisu potpuno sigurni, ali bili su još djeca. Za kraljicu Katarinu to je bio trenutak koji joj je zauvijek promijenio život. Izgubila je kraljevstvo. Izgubila je supruga. A sada je izgubila i svoju djecu. Povjesničari smatraju da su djeca odgojena na osmanskom dvoru. Primila su islam i dobila nova imena. Za princa Sigismunda vjeruje se da je postao Išakbek Kraljević. Navodno je obavljao visoke dužnosti u Osmanskom carstvu. O princezi Katarini zna se mnogo manje. Njezina daljnja sudbina ostala je nepoznata. Kraljica Katarina nije znala što se događa s njezinom djecom. Nije znala jesu li živa. Nije znala gdje se nalaze. Nadala se da će ih jednoga dana ponovno vidjeti. Ta nada održavala ju je na životu. Nakon bijega stigla je u Dubrovnik. Dubrovčani su je primili s velikim poštovanjem. On je se zadržala kratko vrijeme. Ali nije mogla ostati. Tražila je mjesto odakle će lakše dobiti pomoć europskih vladara. Zato odlazi u Rim. Nije mogla ni slutiti da će ondje provesti ostatak života. Osmanska vlast uvodila je novu upravu u Bosni. Gradile su se džamije. Dolazili su novi upravitelji. Počeo je potpuno novi period bosanske povijesti koji će trajati više od 4 stoljeća. Ali daleko od svega toga, u Rimu, jedna majka svakoga je dana razmišljala samo o jednom pitanju. Gdje su moja djeca? To pitanje nikada nije dobilo odgovor koji je priželjkivala. Nakon dolaska u Rim, Katarina je dočekana s velikim poštovanjem. Papa ju je smatrao zakonitom kraljicom Bosne. Dobila je smještaj i pomoć, ali njezin život više nije imao raskoš kakvu je poznavala na kraljevskom dvoru. Većinu vremena provodila je u molitvi. Pomagala je bosanskim izbjeglicama. Održavala je veze s Franjevcima koji su ostali u Bosni. Neprestano je prikupljala vijesti iz svoje domovine. Svaka nova informacija bila joj je dragocjena. Katarina se nikada nije vratila u Bosnu. Ali Bosna nikada nije napustila nju. Govorila je o svojoj zemlji. Molila za svoj narod. Nadala se da će se političke prilike jednoga dana promijeniti. Njezina najveća želja bila je da ponovno vidi svoju djecu. No godine su prolazile. Nada je postajala sve manja. Godine 1478. godine sastavila je svoju oporuku. To nije bila obična oporuka. Njome je pokušala zaštititi pravo svoje obitelji na Bosansko kraljevstvo. U njoj je zapisala da bosansku krunu ostavlja svojoj djeci. Ali pod jednim uvjetom. Ako se vrate kršćanskoj vjeri. Bila je svjesna da su možda prihvatili islam na osmanskom dvoru. Ipak, nije ih se odrekla. Naprotiv. Ostavila im je mogućnost da jednoga dana ponovno postanu zakoniti nasljednici Bosne. Ako se to nikada ne dogodi, odredila je da prava na Bosansko kraljevstvo pripadnu Svetoj stolici. Ta je oporuka sačuvana do danas i jedan je od najvažnijih dokumenata iz bosanske srednjovjekovne povijesti. Kraljica Katarina umrla je 25. listopada 1478. godine. Imala je oko 50 godina. Do posljednjega dana nije zaboravila Bosnu. Niti svoju djecu. Pokopana je u rimskoj bazilici Santa Maria in Aracoeli. Na njezinu grobu nalazio se natpis koji je govorio da ondje počiva bosanska kraljica. Tijekom stoljeća grob je nekoliko puta obnavljan. I danas ga posjećuju ljudi iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i drugih zemalja. Za mnoge je to mjesto simbol izgubljenog kraljevstva. Nadam se da vam se svidio ovaj video o posljednjoj kraljici Bosne. Hvala na gledanju.